Hej, želiš li provesti vikend negdje van Hrvatske? Pazi ovo, Banja Luka. Tu si za samo nekoliko sati. Stišeš u grad, ostavljaš stvari i sve dalje možeš pješice. Lagano. Hoćeš nešto jesti? Znaš već ova jela. Ali nisu nikad bila ovoliko ukusna. Banja Lučki ćevap moraš probati. Naravno, s nektarom. Sad kad si sit, može jedna kafa. Na Vrbasu, uz Kastel. Osjeti prošlost i kulture Banja Luke. Ovdje je sve na jednom mjestu, u jednoj ulici. Prošeći se dalje i istraži sve ulice. Ovo je top slika. I ovo. I ovo. Umorilo te hodanje? Nastavi na dva kotača. Jedan dan pauziraj od grada i odvoji ga samo za prirodu. Opusti se i napuni baterije. A navečer? Navečer živi punim plućima. Ovako se stvaraju uspomene. Sve ovo u samo nekoliko dana. Posjeti Banja Luku.